Imagao Gilje vam želi uspješnu 2018. uz viši profit i niža davanja, jaču konkurentnost i slabiju konkurenciju, puno dobrih mozgova, manji odljev istih, veća prava i manje pravnih sporova, više hljeba, a manje uhljeba, puno transparentnosti i malo transparenata uz mnoštvo inovacija i patenata. Što manje spoticanja, što više poticanja, bez doticanja, ogromne birokracije. Jel hoće to već jednom? Ajde, pusti priče i odi na piće, neće ti pomoći ni partija ako ne znaš dobro partijati. Zato ti više zabave i smijeha od 2018. želi...